Što je bit života? Služiti drugima i činiti dobro. To su riječi velikog Aristotela. Upravo to je i misija troje studenata koji su iz daleke Indijane u Americi stigli u Hrvatsku kako bi volontirali. Ovo su Dawn, Alija i Grace. Troje studenata iz SAD-a koji su odlučili 2 mjeseca volontirati u raznim institucijama Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Mi smo ih uhvatili u kući Svetog Franje u Vugrovcu, gdje su im u fokusu djeca. Lijepo je učiti o djeci. Svatko od njih ima svoju priču, s njima provedemo cijeli dan, igramo nogomet i društvene igre. Lijepo je razmijeniti iskustva. Djeca su tako draga, samo se žele igrati i zabavljati. Ne zanima ih jezična barijera, samo vas prime za ruku i odvedu do ljuljačke. Učimo o njima, ali ponešto o nama samima. Brzo su pohvatali osnovne pozdrave i riječi, ponajprije nogomet. No kako su se uopće odlučili doći? Mislio sam da je dobar način za provesti ljeto ne samo volontirati, nego potpuno uroniti u meni potpuno nepoznatu kulturu i sredinu. Htjela sam raditi nešto smisleno, to mi je bilo važno. Bilo bi odlično pronaći posao kod kuće, no ovo je ipak posebno. Ovo je potpuno izvan moje zone komfora. Na brzinu sam ispunila obrazac za prijavu jer se ovo činilo kao jedinstvena životna prilika koju ne smijem propustiti. A što će pamtiti s ovog iskustva? Ono što me najviše fasciniralo jest ovo. Ne trebaju nam riječi za međusobno povezivanje. Ne trebam znati hrvatski kako bih zagrlila Saru ili naučila Zlatka poker. Ne moramo dijeliti jezik kako bismo dijelili našu ljudskost. To je ono što nas povezuje. Ljudi smo i možemo se povezati ako se dovoljno potrudimo. Oni su prva generacija volontera iz SAD-a koji dolaze u Zagrebački Caritas preko Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Kulminacija je ovo dugogodišnje suradnje koju HKS ima sa sveučilištem Notre Dame i Nanovik institutom. Lijepo su se uhodali, lijepo se druže, vjerujem, sa djecom tu u Vugrovcu, svi su zadovoljni s njima i sad imaju još priliku dalje ići u našu kuću u Selsku s mladima raditi i u Brezovici gdje će također pomoći nešto na uređenju interijera i u radu sa djecom. Volonteri će u Hrvatskoj boraviti još mjesec dana. Želimo im obilje radosnih i blagoslovljenih trenutaka na putu sazrijevanja. Doviđenja!